Evanđelje nam govori o održavanju zakona i tu odmah treba pojasniti da imamo ljudski zakon i božanski zakon. Božanski zakon je onaj koji znamo zvati prirodni zakon jer je upisan u našoj naravi. Znači, svaki put kad ljudski zakon ide protiv prirodnog zakona ili protiv Božjeg zakona, mi smo ga dužni opsluživati i obdržavati. Ne obvezuje nas, dapače, moramo biti protiv toga. To imamo slučaj, recimo, pobačaja, znači to je ozakonjeno ubojstvo nerođene djece, to je zakon ljudski, izglasan većinom u Saboru ili šta ja znam gdje, dakle, protiv kojega moramo biti protivni. I jer je protiv prirodnog zakona, onog i Božjeg ne ubiti. I zato su apostoli, kad su ih bili priveli da navještaju Isusa, Evanđelje Isusovo, onda su rekli, nije nam se pokoravati ljudima, nego Bogu. Evo, i to je ono što nama, kršćanima, daje da možemo u svakoj situaciji prosuditi do koje mjere zakon je opravdan, a kad prelazi granicu i kad postaje neopravdan i kad nas ne obvezuje. Pa evo, nalazimo se u posebnim okolnostima, pa sam onda htio se vezati za njih jer ne znam kad će ponovno biti prilika da možemo normalno se naći na svetoj misi. Ivan Pavao II je već govorio o kulturi smrti i nije to bilo slučajno. Dakle, ta kultura smrti je nešto što je odavno teoretizirano, što je provedeno posebno sa pobačajima kojih se izvrši godišnje preko 50 milijuna službeno prema Ujedinjenim narodima. Znači, to je nešto što je odavno zaživjelo. Ali evo, ono ima i primjenu, ta kultura smrti u idejama i teorijama koje idu za tim da se smanji broj pučanstva i to da se smanji drastično. Tako su u Americi, kako znate, poskidali gdje su kod mogli 10 zapovjedi Božjih, križeve i sudnica i slično, ali su zato u jednoj državi, i to Georgia, napravili veliki kameni spomenik, i to 1980. gdje su uklesali 10 zapovjedi novog doba. I prva zapovjed od tih 10 poganskih zapovjedi glasi: održavati čovječanstvo ispod pola milijarde u vječnoj ravnoteži s prirodom. Znači, njima je cilj da nas, mjesto da nas bude ovoliko koliko nas sad ima 7,5 milijardi, da nas smanje na ne više od pola milijarda. Kako će to postići, to je drugo. Razna su rješenja koja se nude. Jedno je da se sterilizira čovječanstvo pa da se samo oplođuje sa bankama sjemena, drugo je da se ograniči rađanje, najviše da se rađa jedno dijete i slično. Međutim, neki su išli i dalje. Pa je tako zoolog Erik Planka u govoru koji je održao u Americi na Texas Akademiji od znanosti 2006. on se založio da se čovječanstvo svede na 10% od sadašnjeg broja, znači na 750 milijuna. I to preko širenja virusa ebole kojeg će se u laboratoriju učiniti još zaraznijim i smrtonosnim. Znači, on je to otvoreno nastupio sa evo tim pozivom da se pučanstvo zemlje smanji 90% preko virusa ebole koji će laboratorijski biti poboljšan da bude veća smrtnost i veća zaraznost. U engleskoj obitelji kraljevskoj princ Filip od Edinburga, muž engleske kraljice Elizabete II, bivši predsjednik ovoga svjetske zaklade za prirodu, je u jednom intervjuu 1988. izjavio: u slučaju da se reinkarniram, jer očito nije kršćan, vjerujem u reinkarnaciju, htio bih se vratiti kao jedan smrtonosan virus kako bih nešto doprinio rješenju prenapučenosti zemlje. To je ono